Veliki uspjeh Fakulteta Zagrebačkog sveučilišta na Međunarodnom sajmu inovacija u Briselu. Nevidljivo označavanje u vizualnom i infracrvenom spektru na tekstilu s inkjet tehnologijom grafičkog fakulteta osvojio je glavnu nagradu Grand Prix. Autori ovog inovativnog projekta su profesor dr. Vilko Žiljak, profesorica doktorica Ivana Stanimirović-Žiljak, doktorica Jana Žiljak-Vujić i profesor dr. Claudio Pap. Naprimjer, ovu jednu statuu sa tim različitim tekstilnim uzorcima koji imaju sakrivene informacije. Evo, ako pogledate sa ovom kamericom infracrvenom i ako vidite ovdje tu, pa možete malo i snimiti, onda ćete vidjeti zapravo potpuno jednu drugu priču kad gledate sa svojim očima i sad gledate infracrvenom kamerom. Znači, na primjer, čak i na ovoj kravati, ako pogledate ovdje, vidjet ćete isto skrivene i poruke, kao i na ovom uzorku, kao i na ovom donjem uzorku. Nevidljivo se označiti mogu brojne stvari, no pitanje je s kojom svrhom. Pa gledajte, stvar je u tome da se sve ovo što ste vidjeli ne da kopirati. Znači, kada se pokuša kopirati ili napraviti krivotvorina, onda sa običnom infracrvenom kamerom ne vidite te informacije i onda znate da je neko krivotvorio. Ova je inovacija rezultat dugogodišnjeg rada, kako je rekao dekan Pap, puna jednadžbi, no trud se, dokazuje to i ovaj Grand Prix, itekako isplatio. Osim grafičkog fakulteta i inovatorskim kolajnama zlatnog i srebrnog sjaja, okitili su se još i tri sastavnice Zagrebačkog sveučilišta, šumarski, građevinski i fakultet prometnih znanosti. No ni to nije sve. Osim nagrada i priznanja u Starogradskoj vijećnici Brisela, Komora inovatora Kraljevine Belgije već tradicionalno dodijelila je prestižna odličja vitezovi inovatorstva za izniman dugogodišnji doprinos razvoju, popularizaciji i promicanju inovacija i inventivnog rada u Republici Hrvatskoj, posebice za promicanje inovacija kao treće misije sveučilišta u protekle dvije godine, redom Europskog viteza inovatorstva. Ove godine iz Hrvatske nagrađen profesor dr. Miljenko Šimpraga, prorektor za inovacije, transfer tehnologije i komunikacije sveučilišta u Zagrebu. Inače je Međunarodni sajam inovacija Inova u Briselu svake godine posjeti oko 10.000 ljudi. Na ovogodišnjoj izložbi predstavljeno je više od 250 inovacija iz 15 zemalja sa svih kontinenata, koje je ocjenjivao Međunarodni ocjenjivački sud sastavljen od oko 70 stručnjaka. S obzirom na postignute uspjehe sveučilišnih inovativnih projekata, potvrđena je kvaliteta i kreativnost inovacija nastalih na sveučilištu u Zagrebu, što će pridonijeti i daljnjem povezivanju gospodarskih subjekata s akademskom zajednicom te jačanju konkurentnosti hrvatskog gospodarstva. Evo, zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti Claudia Papa, dekana grafičkog fakulteta, koautora nagrađenog projekta. Došli ste sa Grand Prixom. Koliko sam shvatio, to je prvi put nakon 1995. godine da je Hrvatska dobila takvu nagradu. I naravno pozdravljam prorektora Zagrebačkog sveučilišta za inovacije, gospodina Miljenka Šimpragu, koji se vratio kao vitez inovatorstva iz Brisela. Najprije, gospodine Pap, za što ste vi konkretno dobili, u čemu je vrijednost te inovacije? Čemu to praktično služi? Pa ova inovacija ima posebnu vrijednost jer je aplikativna. Znači, može se i komercijalizirati, stvarno upotrijebiti na svjetskoj razini. Znači, radi se o tome da mi nakon više godina znanstvenog istraživanja smo došli do spoznaja, a i do rezultata da možemo u isprintu na različite tekstilne materijale sa inkjet tehnologijom skrivati, odnosno označavati različite modne proizvode i tekstilne proizvode općenito. To je jako dobro i važno jer mi svi jako dobro znamo da u tekstilnoj industriji ili modnoj industriji ima puno krivotvorina. Tako da je ovaj način, prvo je nevidljiv za oko, a drugo, kad se upotrijebi obična infracrvena kamera koju svi imamo više manje i kod sebe, a da toga nismo ni svjesni, i oko nas ove sigurnosne kamere, sve te kamere mogu te nevidljive oznake otkriti. A te ugrađene poruke se ne daju ni skanirati, ni fotokopirati, a isto je jako važno da je inovacija iz polja zelenih tehnologija, znači vi slobodno
te sve stvari možete stavljati na tijelo, na kožu i kasnije evo ako možemo i pokazati neke stvari. Može najbolje kad to vidi. Može se ih prati. Naravno, to je isto jako važno pitanje. Da. Mi koristimo standardne inkjet boje za tekstil. Znači nije inovacija u nekoj specijalnoj boji ili nekakvom kemizmu u bojama, već sa standardnim bojama, sa posebnim matematičkim modelom mi miješamo standardne boje da bi izazvali infracrvenu apsorpciju na pojedinom dijelu koja onda kasnije pobuđuje određenu poruku kad gledamo to sa uređajem. Patent ste zaštitili? Jesmo. I kad to može krenuti u ono što je vjerojatno najbitnije, nešto se zove praktična primjena i donositi nekav novac? E pa, komercijalizacija je uvijek u biti onaj zadnji, a ujedno i najteži korak. Znači, prvo je da se pojavite na ovakvom sajmu inovacija. Jako je bitno, čak je važnije nego samo patentiranje, da suci koji su ovdje bili, na primjer, nas je obišlo i ocijenilo čak 14 sudaca sa Tajvana, Tajlanda, Malezije, Poljske, Rusije, i sad bi mogao nabrajati od tih 14 sudaca, koji su ocijenili da je to momentalno najbolja inovacija viđena u Briselu ove godine. To nam više znači jer svi ti suci znaju po cijelom svijetu, po patentnim uredima, je li nešto novo ili nije, ili je već viđeno. Ovo je na neki način nama i dokaz da to nije niko do sada vidio. Sam patent, samo patentiranje ima jednu drugu ulogu koja je kasnije bitna za komercijalizaciju. Evo, prorektore Šimbraga, vi ste se vratili iz Brisela kao vitez inovatorstva. Kako se postaje vitez inovatorstva? Kako se postaje? Kao i svako drugo priznanje, ovo je apsolutno, što se moje tiče karijere do sada, i najveće, ili međunarodno priznanje i evropsko, dugotrajnim, ustrajnim radom. Što se tiče samih inovacija, rada na ovom području, ja na tom području radim već 12. godina, i surađujem od početka sa Udrugom inovatora Hrvatske, koju ovog trenutka i zahvaljujem, jer uz pomoć udruge smo otišli u Brisel kao reprezentacija sveučilišta. I postigao sam u tom radu dosta uspjeha, imam ja nekih priznanja za svoje projekte na međunarodnim izložbama koji su sve bili doduše u Hrvatskoj, ne izvan. I jedan sam od utemeljitelja međunarodne izložbe inovacije AgroArka, dakle, koje je već održano 8 izložbi u Hrvatskoj, gdje predstavljam inovativne proizvode iz poljoprivrede i prehrambene industrije. No to sve skupa u ovih prvih 10 godina nije bilo dovoljno da me Udruga Vitezova Hrvatska inovatorska nominira za ovu prestižnu nagradu, ali evo posljednje 2 godine kao prorektor za inovacije, zbog promicanja inovacija kao treće misije sveučilišta, ipak evo to je bilo nekakvi, da tako kažem, šlag na tortu koji je bio okidač da me Udruga Vitezova inovatorstva Hrvatske nominira za ovu prestižnu nagradu. Koliko Hrvatska ima vitezova inovatorstva? Pa ja sam evo sad negdje možda, ne znam da li sam tu blizu 40-oga. Dakle, udruga otprilike, ova se prestižna nagrada dodjeljuje od 1953. godine i Udruga Vitezova inovatora Hrvatske možda jedanput godišnje može nominirati, jer se dodjeljuje jedanput godišnje u Briselu, a dodjeljuje inače komora inovatora Kraljevine Belgije. I svake godine, evo, jedan je nominiran. Evo, ja sam ove godine prošao i vrlo sam zadovoljan. Evo, profesore, pa moram vas još pitati. Dakle, ukoliko sa ovim vašom inovacijom, svako od nas može biti siguran, dakle, kad kupi, nije neka reklama, recimo traperice Levis, da su one upravo to. Pa, imamo puno poznatih načina krivotvorenja u svijetu mode i tekstila. Ali ova zaštita nudi i jednostavnost otkrivanja originalnosti. Znači, ako već štitite, na primjer, traperice koje ste spomenuli, vi svi znate onu poznatu crvenu markicu Levis. Da. Ali ta markica se može sašiti i napisati danas tipografiju u tekstilu i ovakvim stvarima bez problema. A šta zamislite, na primjer, ovako da u tu markicu sa našom metodom ugradite neku nevidljivu malu oznaku koju možete otkriti samo sa infracrvenom kamerom? Ili u nekakvoj postavi traperica? Ili, na primjer, evo ovaj moj sako, da ne reklamiramo neke poznate brendove, sakoa, ali na primjer je li to original ili nije, na kraju krajeva važno vam je ako ste puno
platili tako nešto, da onda imate nekakav unikat. Onda bi to moglo biti ili u različitim postavama, ali moglo bi biti i ovdje na ovom slivu, odnosno na rukavu, na primjer, u jednom dijelu. Znači, mi možemo označavati na puno tkanina, znači od, na primjer, pamuka, svile ili čak do materijala vojnih uniformi. Znači, sve smo mi to isprobali i ja imam ovakve primjere tu i kod sebe, pa mogu i pokazati. Možete i pokazati, ali jedno pitanje, može li se i ovaj vaš, dakle, znak na neki način krivotvoriti? Na onaj način, ko što smo mogli onu crvenu markicu, možemo li i ovo vaše krivotvoriti? Da. Pa gledajte ovako, inovacija je u znanju, znači u matematičkom modelu kako mi to radimo. Evo, na primjer, ja ovdje, točno ja mislim da se iza vas vidi jedan ovaj, to je tekstilni uzorak, znači iako je razvučen kao plakat, to je tekstil koji je direktno izašao u jednom prolazu iz plotera sa standardnim inkjet bojlima za tekstil. I vi u tom, na primjer, plakatu imate skrivene poruke koje možete otkriti samo s infracrvenom kamerom. Da biste to ugradili unutra, trebali bi imati naš patentirani matematički model. Što je jako komplicirano, jer kad vam kažem da je da biste postigli ovako kvalitetan rezultat sakrivanja, morate napraviti stotine i stotine mjerenja baš s tim bojlima, baš sa tim materijalom, i to posebno u infracrvenom dijelu spektra i posebno u vizualnom spektru. Znači, radi se i o fizikalnom matematičkom modelu zasnovan na znanju, a to je jako teško falsificirati. Dakle, praktički ne postoji mogućnost falsificiranja. Za sada još to niko nije nama pokazao da može to napraviti koji mi. Ja mislim da je to meni već dovoljan razlog da možemo sa velikom sigurnošću reći da je to jako dobra zaštita. Ima još jedna priča za tekstil. Jako je važno reći da u modi postoji ono više malo provokativno, što je novo, individualno, vizualno zanimljivo, ili, na primjer, žene vole da imaju samo svoju unikatnu haljinu, individualiziranu, da se nigdje kopija neće nekakva naći. Tako da ovo sakrivanje koje se može sa infracrvenom kamerom prikazati na jednom ekranu ili na nekakvoj projekciji može imati zanimljivu skrivenu priču kao jednu dodatnu vrijednost toga što nosite, a ne samo u okviru zaštite. Da. Evo, profesore Šimpraga, dakle, osim ovog Grand Prix-a podijeljene su i tri zlatne medalje, dakle, za ovu inovaciju o kojoj govori profesor Papp, ali još za dvije, dakle, to je, kako sam shvatio, to je rukno bar, apsorbirajuća betonska barijera za zaštitu od buke, i drugo je jedan samohodni vagon za prijevoz rasutog tereta. Pa, zapravo mi smo napravili jedno malo čudo, mogu tako reći. Dakle, otišli smo, delegacija cijele Hrvatske je bila od 6 inovacija, od čega su 4 bile sa sveučilišta, a mi smo se vratili, gledamo ovaj tim sveučilišni, 4 inovacije su dobili 8 priznanja. Dakle, svaka je dobila po 2. Znači, kolege sa grafičkog fakulteta, da bi ušli u kategoriju Grand Prix-a, morali su prije toga dobiti zlatnu medalju. Tako da su oni dobili i zlato, a nakon toga Grand Prix. A ovo što ste vi rekli, dakle, i grafički fakultet za svoju inovaciju i prometni fakultet u suradnji s jednim gospodarskim subjektom iz Čakovca je osvojio također zlatnu medalju. Ali su i šumarski fakultet je dobio za svoju inovaciju srebrnu medalju. No, pored toga, prometni fakultet dobio još jedno zlato u kategoriji zaštite intelektualnog vlasništva, jer su i patentirali prethodno. Čemu je značaj tih inovacija? Možete ukratko samo gledateljima reći. Pa evo, zato što ono što, zapravo kad smo i birali na neki način projekte, odnosno inovacije koje predstavili sveučilište u Zagrebu, išli smo za time da to budu one inovacije koje zaista imaju mogućnost kasnije tako i komercijalizacije. Tako da evo, odabir bio sjajan. Mislim da se s time još moram reći, dakle, da su i građevinski fakultet i šumarski fakultet još dobili posebno priznanje Rumunjskog saveza inovatora, koji je posebno dijelio nagrade, gdje su dobili njihovo priznanje njihovog ministarstva znanosti. Tako da evo, moram se ovim putem i zahvaliti prvo na povjerenju autorima projekata i dekanima koji su iskazali, evo, da kad sam ih pozvao da idemo zajedno u Bruxelles. I mislim da nisu zažalili što smo otišli tamo. I nakon ovog uspjeha, ja mislim da ću vrlo lako skupiti i novu reprezentaciju, da tako kažem, za sljedeću međunarodnu izložbu u Ženevi u krajem 3. mjeseca. I da ćemo se jednako dobro predstaviti. Ali ono što je zanimljivo, još ako mogu dodati, što je možda ono s čime se posebno ponosim kao prorektor našeg sveučilišta, jest da je paralelno u Kini, u Kinshanu,
održana također jedna svjetska izložba inovacija i tamo smo također u suradnji sa Udrugom inovatora Hrvatske poslali naših 6 inovacija, ali studentskih inovacija. Dakle, odlučili smo se u Brisel pozvati seniore, dakle naše znanstvenike i profesore, a u Kinu poslati projekte naših studenata. I zamislite, svih 6 inovacija dobilo je medalje. Evo, čestitam još jednom. Da, studenti su dobili 3 zlata, 2 srebra i 1 broncu. Pri čemu smo, evo, zlata su dobili studenti Fakulteta elektrotehničke i računarstva, Medicinskog fakulteta i Kemijskog fakulteta, a dva srebra i 1 broncu dobili su studenti Strojarskog fakulteta. Tako da, evo, to smo i danas objavili i evo, zaista moramo biti svi ponosni na naše istraživače, mlade studente. Da, ja ću sad profesora Papa zamoliti da vam demonstrirate uređaj. Evo, ja se nadam da ću uspjeti. Ja bih samo htio nešto dodati. Znači, autori, znači, ja bih rekao imena našeg tima. Znači, moja malenkost, naš profesor emeritus Grafičkog fakulteta, profesor Vilko Žiljak, profesorica Ivana Žiljak-Stanimirović i profesorica Jana Žiljak. Evo, da ne bi samo to zaboravio. Evo, ja ću probati to. Probajte vi da vidimo. Malo vam demonstrirati. Pronađe ovo samo možda za one koje detaljnije, da sad ne opterećujem ovog časa sa detaljima. Sve detaljne informacije gledatelji mogu pronaći na našoj web stranici unizg.hr. Tamo smo objavili u zadnje 2 dana sve detalje oko ovih... Dakle, nije baš situacija na sveučilištu tako grozna ko što se čini iz različitih ljestvica gdje je Zagrebačko sveučilište negdje između 890. i 900. mjesta. To je bila jedna engleska anketa. Ali gledajte, imate i različitih tih rang listi, ali ona koja je možda svjetski najpoznatija, Šangajska, tamo smo ušli među prvih 500. Da, evo, profesore, pa ti slobodno pokažete kako to funkcionira. Evo, ja vam, evo ovdje imamo baš za prezentaciju posebno napravljenu aparaturu sa jednim ekranom koji je spojen na ovu infracrvenu kameru. Ona je momentalno usmjerena na ovu upravo tkaninu koja, evo vidite da je ona jako šarena i u njoj se točno vide naše imena i naslov naše inovacije. Ako se može to s kamerom nekako malo bliže vidjeti. Evo, mislim da se vidi. Evo, odlično. Odlično, vidi se. A evo, sad ćete uživo vidjeti baš tkaninu koju evo, držim ispred sebe. Čak i ne znam da li je dobro orijentirana. Vidi se baš da je direktno izašla iz plotera, samo izrezana radi demonstracije. Evo, ja ću je isto ovako krenuti prema sebi. Ne? I sad, ako možete isto tako vidjeti, evo, čak sam je krivo krenuo, ni ja sam ne vidim sa očima jesam li to napravio. Evo, vidi se University of Zagreb i ime našeg fakulteta. Ja ću sada uzeti sa sobom, evo neka kamera ostane na istom mjestu, da vidite malo i druge aplikacije. Naprimjer, imate uniformu ili je ovako jedan lijepi blazer mali, evo ga, jel tako, koji, evo ja ga sad duše neću obući. Pogledajte kakve on poruke može nositi sa sobom. Pogledajte ovaj stražni dio, kako jasno se mogu različita imena i poruke upisivati. Ovo je znači čak dobro, evo znate i sami imamo problem sa tim različitim izbjeglicama ili ljudima koje dođu na neki štićeni prostor i ako im samo stavite jaknu, vi ih bez problema možete sa ovakvim kamerama pratiti u određenom zaštićenom prostoru. Imamo, na primjer, ovakav primjer jedne kravate, svilene, evo ga. Može Kroata koristiti ovu zaštitu. Original iz Šivana. Gdje, evo, ako se lijepo vidi, evo, vidi se jako dobro, možete vidjeti skrivene poruke. To mogu biti vaše intimne poruke, ali mogu služiti i za različite nivoe zaštite. Mm-hmm. Imamo jedan primjer iz mode. Smo napravili. Znači, ovo je original skrivena haljina, koja je u vidljivom dijelu spektra dizajnirana od naše akademske slikarice Nade Žiljak. Znači, ona ima jedan ovako jako lijepi i moderan dizajn, ali ako stavite pod infracrvenu kameru, onda će se otkriti jedna lijepa, nova, intimna slika. Ja ne znam, vidi se, je li tako? Koja može davati jednu novu dimenziju u modi. Imate još toga? Imam, naravno. Dobro. Ako imamo još par vremena,
Ja ću vam još dvije stvari pokazati. Jako mi je drago da se vidi na televiziji. Pogledajte jedan svileni šal. Znači, ovo je svila. Evo ga. Isto ima markicu. Evo, napravljena je, krojena u originalu. I jako je isto zanimljiv dizajn. I ako stavite pod infracrvenu kameru, pogledajte koliko ima poruka. Evo, ja ću to malo poruka, čak i slikovnih poruka možete imati. I čistu sliku možemo ugraditi u ovakvu svilu. Sa prostim okom se uopće ne vidi. Evo, vidi se. Da, jako, da. Jako dobro. Ovdje imam, naprimjer, pitali ste kako se može, naprimjer, nekakav odjevni predmet zaštite. Zamislite da je ovaj sako moj čisto crni. Evo, ovo je original tkanina. Koju, evo, ja ću namjerno staviti ovdje kao da je to moj sako. I pogledajte sad ove poruke. Znači, možete, čak ni ja nemam, s očima ne vidim jesam li dobro okrenuo. Znači, u vidljivom ste totalno crni, ali ovdje imate različite poruke koje možete ugraditi. Vi to možete decentno ugrađivati, samo jednu riječ, kao ono što ste rekli malo, Levisis ili tako dalje. Ili ovakav cijeli set poruka. Evo, profesore, vrijeme nam je malo iscurilo. Ako sam dobro shvatio, vi me korigirajte. Dakle, ako neka gospođa da 10.000 dolara za haljinu... Bilo bi red da je original. Dakle, bit će sigurna da je original i da je jedna i jedina koja postoji takva na svijetu. Točno tako. Eto. Hvala vam još jednom, gospodo, što ste bili gosti Z1 televizije. Još jednom čestitam, zaista radi se o vrijednom priznanju. Rekli smo, posljednji put smo tako nešto dobili 1995. Tako je, da. Možda znate za što? Ne, rekli su da je udruz inovatora da će pokušati saznati. Dakle, evo, ali činjenica da su Hrvati u Briselu prije 21 godina dobili Grand Prix. Evo, nakon toga profesori sa sveučilišta u Zagrebu. Da. Profesori, hvala vam još jednom što ste bili gosti Z1 televizije.